Znaš li koja je svrha komunikacije? Stvoriti tišinu u umu. U tišini se događa nešto što riječi nikad ne mogu postići. Tvoje misli odjednom nemaju gdje pobjeći. Tvoje emocije nemaju publiku, svjedoke. Tvoje opravdanje nema adresu. Tišina ne govori mnogo, ali kaže sve. Kaže, tko si ti kad nema nikoga oko tebe, kad nema svjedoka. Mnogi bježe od tišine jer im ona skida sve maske. U buci možeš sakriti vlastitu nesigurnost, u žurbi možeš prikriti unutarnji nemir, ali u tišini, tamo gdje ništa ne odvlači pažnju, upoznaješ sebe bez oklopa, bez šminke. I to zna biti zastrašujuće, jer shvatiš da nisi još ono što bi mogao biti. Tišina je trljanje ogledala iznutra. Vidiš gdje lažeš, gdje se praviš da znaš, gdje si još nezrela. U tišini se rađa prisutnost, iskrenost, ne ona dekorativna, nego ona iza koje ti stojiš i kad si sam i kad nisi sam. Kad možeš sjediti u tišini sa sobom, život se prestaje lomiti. Jer tišina ti pokaže ono od čega bježimo, najčešće smo zapravo mi sami. Ako želiš znati kako prakticirati tišinu, javi mi se i dođi na moja savjetovanja, seminare i webinare. Sve informacije imaš u opisu ovog videa.